život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Dobrodošli na naš novi video. Koji se nisu pretplatili imaju prilike sada. Pretplatite se na naš kanal i podijelite ovaj video o kojem ćemo danas govoriti. A danas ćemo govoriti o kršćanskom blagdanu ili svetkovini, ili neradnom danu, zove se Tijelova. Hvala Isus i Marija prije svega. Danas govorimo o svetkovini Tijelova ili predragocjene krvi tijela i krvi Kristove, koji je katolički blagdan koji se slavi u četvrtak posle svetkovine Presvetog Trojstva. A u Hrvatskoj je on i neradni dan. Još ima nazivi baš Čaševo, Božji dan, Božji don, Božji blagdan u okolici Dubrovnika i na Pelješcu Crosante prema talijanskoj Corpo Sancto, sveto tijelo. Znači, od poznatijih bazilika, odnosno svetišta u Hrvatskoj, u Ludbregu postoji svetište predragocjene krvi Kristove, kao što mnogi ste možda čuli za njega. Za katoličku crkvu svetkovina je spomen na utjelovljenje Euharistije, na Veliki četvrtak. Svetkovina tijela i krvi Kristove jedna je od idejnih blagdana koji su duboko ukorijenjeni u životu katoličke crkve. Povijesna podloga i razvoj kreću u 8. stoljeću, a službenu potvrdu dobivaju u 13. stoljeću, kad se sastavljaju euhološki obrasci koji nisu promijenjeni do današnjih dana. Augustinska redovnica sveta Julijana iz samostana kod Lježa u Belgiji imala je viđenje punog mjeseca na kojem je opazila mrlju. Puni mjesec protumačila je kao crkvu, a mrlju kao nedostatak blagdana kojim bi se častio presveti oltarski sakrament. Na njezinu molbu mjesni je biskup zvao blagdan za svoju biskupiju, uspostavio blagdan koji se u početku zvao blagdan Euharistije. Sveta Julijana i njezini suvremenici promicali su ideju toga blagdana i željeli su ga proširiti na cijelu crkvu. Papa Urban IV. 1264. objavljuje bulu kojom u tome blagdan Euharistije želi proširiti na cijelu crkvu. No, ubrzo ga je smrt spriječila u tome. Tek u 14. stoljeću papa Ivan 22. širi blagdan na cijelu rimokatoličku crkvu. Povijest u redi. Ne trebaš to. Samo ovo. Koje? Otud čitaš. Pa izjava pape Grgora sedmoga o vremenu otkad je Teutoncima dana uprava naše crkve. Vremenski je počela promjena u rimskoj liturgiji. Vrijeme je to kada se rimski obred nameće na cijelo područje kojim vladaju merovinški i karolinški vladari. Tijekom njihovog posjeta Rimu, svečanosti i ceremoniji papinskog dvora, ljepota rimskog stila skandiranje pri izgovoru, sročenost i odmjerenost u euhološkim obrascima ostavljaju duboki dojam. Želeći prenijeti doživljaj i ljepotu rimskih slavlja, oni pri povratku u svoje zemlje sa sobom nose sakramentare i ordine kojima se služe rimske crkve. Na carevu molbu poslije se šalju u originalne liturgijske knjige. Poradi nedostataka obrazaca za pojedine blagdane stvaraju se novi koji nisu vlastiti rimskoj liturgiji. Dodaju se galski elementi koji su im dali oznaku dramatičnosti i maštovitosti.
koji dodaju poticaj osjećajima mašti i srcu na što su ti narodi bili uvelike navezani. Problemi koji će nastati proizlaze iz dodatne činjenice da narod van Italije nije poznavao latinski jezik. Kako bi se približilo otajstvo narodu dolazi do alegorijskog tumačenja slavlja. Sudjelovanje i razumijevanje liturgijskih slavlja svodi se na puko promatranje, a priče stjernika postaje jako rijetka te se nadomješta gledanjem. Pronalazimo svjedočanstvo o važnosti podizanju hostije. Postoje posvete i njenom pokazivanju narodu, a čak i za kadioničara bile su dane upute da pazi kako bi kod incenzacije za vrijeme podizanja bio ne bi dimom od tamjena zamaglio vjernicima presvetom. Plod svega rečenog dovodi do nerazumijevanja te do raznih praznovjerja. Ljudi su vjerovali da za vrijeme promatranja podignute hostije neće starijeti, da će im se sačuvati vid, da vrijeme gledanja hostije produži život i skraćuje vrijeme ispaštanja od zaslužene kazne. Ovako podneblje i razumijevanje bili su idealni za nedostatak idejnih blagdana. Tjelarska procesija, zanimljiv fenomen koji se veže uz blagdan je teoforička procesija. Niti Urban IV. Niti njegovi nasljednici koji su promicali blagdan ne spominju procesiju po gradskim ulicama. Prvi spomeni se u Kelnu 1274. godine, a pronalazimo je i u Zagrebu 1279. godine. U Rimu se procesija uvodi oko 1350. godine. Zanimljiv je podatak iz 1320. godine, gdje je Sabor u Sensu govori da je procesija u ove dane uvedena nekako božanskim nadahnućem. U procesiju se uvode elementi procesija prosnih dana, četiri posjete na četiri strane sa četiri postaje na četiri strane svijeta, te čitanjem evanđelja molitava i blagoslovom. Na ovaj način, uključujući i molitve zaziva za opći napredak protiv zla, nepogoda i pogibelji, uključuju se interesi cijele zajednice, te se omogućava sudjelovanje koje se ni izdaleka nije moglo ostvariti unutar misnog slavlja. Da. To je to. To je to. Dragi moji, eto, mi se vidimo u idućem videu. Idući naš video će biti 29.6. i reći ćemo što ćemo tog datuma obilježavati. A vi do tada nas lajkajte, šerajte i pretplatite se na kanal. Pozdrav.